Da li muž ima grijeh ako njegova supruga ne klanja i ne nosi hijab? Muž ima obavezu i odgovoran je za svoju ženu da je savjetuje. Ako je posavjetuje i učinio je sve što može, on inšala neće biti griješan. Problem je ako muž ne ispunjava ono što mu je naredio njegov gospodar. Naš gospodar nam je naredio da čuvamo sebe i svoje poroce od dva, tri. Da ćemo biti odgovorni. Pa insan treba da pazi na, na svoju suprugu, na svoju djecu. Neispravan čovjek, muškarac, glava, porodce, vidi da supruga čini određene harame da im ne ukazuje. Da vidi da djeca čini određene harame da im ne ukazuje na to. Treba da ukazuje, treba da reaguje. Tako da i nenošenje hijjaba. Pa su rekli islamski učenjaci, žena koju muž poziva na hijjab pa ga odbije, ima dva grijeha. Grije što ne nosi hijjab radi Allaha i grije što nije pokorna svome mužu pa je mužu obaveza da posavjetuje, da ukazuje, da govori, da reaguje kada vidi određene grijehe, nakon toga, znači, nadamo se da neće biti griješan.